Povodom obilježavanja Međunarodnog dana djeteta, Hrvatska udruga roditelja aktivista organizirala je javnu tribinu naziva Želim zdravlje, biram zdravlje. Tribina je održana u gradskoj knjižnici Ivana Gorana Kovačića, raspravljalo se o aktualnoj temi među roditeljima cijepljenju. Hrvatska udruga roditelja aktivista zalaže se za promicanje, očuvanje i zaštitu prava djece i roditelja. Ovom prilikom predavanja su održale doktorica Lidija Gajski i Alma Demirović. Iznijele su pokazatelje o ulozi cjepiva i njegovoj korisnosti i štetnosti. Iako većina liječnika ističe kako je cijepljenje od velike važnosti, postoje oni koji se ne slažu s mišljenjem većine. Osobe koje su rođene 50. ili 60. godina koje za čitavog svog života nisu primile onoliki broj doza koje primi današnje dijete u svojoj najmlađoj dojenačkoj dobi. Taj broj doza do kraja osnovne škole samo iznosi 40. I kao što sam rekla, najveći broj doza se primi u dojenačkoj dobi, odnosno u najranijem djetinjstvu kada je imunološki sustav djeteta još uvijek u fazi razvoja. Doktorica Demirović istaknula je kako cjepiva danas sadržavaju brojne konzervanse i adivanse. Osim toga, tu su i drugi upitni sastojci. U cjepivima se, gotovo svim cjepivima pedijatrijske dobi, nalazi jedan drugi sporni sastojak, a to je metal aluminij. Za aluminij pretpostavljam da svi znate da je u velikoj mjeri neurotoksičan, međutim on u cjepivima nije upitan samo iz tog razloga svoje toksičnosti, nego se on u cjepiva stavlja sa ciljenom funkcijom. Znači, funkcija aluminija u cjepivu je da pojačava imunološke reakcije, odnosno on se zapravo naziva takozvanim booster imunološkog odgovora. Doktorica Demirović počela je propitivati cijepljenje nakon negativnog osobnog iskustva u kojem je njeno dijete oboljelo od autoimune bolesti. Što se tiče nuspojava cjepiva i stava službene medicine, dakle, službena medicina nuspojave cjepiva ne poriče. Nuspojave cjepiva za službenu medicinu postoje. Međutim, ono što službena medicina radi, pod navodnicima, je da ih naziva blagima i prolaznima. Naglašavajući pritom da su teške i trajne nuspojave cjepiva iznimno rijetke, i to je ono što se zna čut 1 na milijun. Na tragu toga su svi važni dionici sustava cijepljenja u Hrvatskoj 2017. godine donijeli jedan tako dokument koji se naziva Deklaracija o važnosti cijepljenja, u kojoj su između ostalog napomenuli da smatraju da cijepljenje u ovom obliku, na ovaj način i u ovom opsegu u Hrvatskoj mora ostati obavezno. Pitanje koje se često postavlja je omjer koristi i dobiti od cijepljenja. Isplati li se izlagati djecu potencijalno opasnim cjepivima u svrhu bolje zdravstvene zaštite ili pak ne cijepiti dijete, a strahovati od bolesti koje se mogu pojaviti? Mi smo nju naravno vodili na jako široku obradu, dakle 100 puta smo vadili krv, vodili na 1000 snimanja. Uzroka za to njeno stanje se kroz ta 3 mjeseca nije otkrilo. Dakle, nitko mi nije mogao reći što se zapravo desilo. I onda se u jednoj komunikaciji desilo, odnosno postavilo pitanje da li je ona neposredno prije početka tih prvih simptoma padanja kose cijepljena. Ja sam onda naknadno uvidom u knjižicu imunizacije njenu vidjela da ona doista je cijepljena 2 tjedna prije nego sam primijetila to padanje kose. Za roditelje koji ipak ne žele cijepiti svoje dijete, kazna je od 2000 kuna. U drugim zemljama Europe kazne znaju biti i veće, pa u Njemačkoj iznose i do 18.000 kuna.